za psihozu, to jest za kredite u švicarskim francima, nisu sudjelovali ni banke, ni udruga Franak, napominje ministar Lalovac. No, za razliku od suzdržane Hrvatske udruge banaka koja čeka tekst prijedloga, udruga Franak odmah je poduprela vladino rješenje. Bože Ivošević ističe da u Franku nisu očekivali takvo rješenje. Bili smo spremni na donošenje obiteljskog zakona, što je gospodin Lalovac najavljivao. Nismo znali da će se donesti ovakav tip zakona, gdje će se zakonski napraviti konverzija kredita i švicaraca u euro. To nas je ugodno iznenadilo i pozdravljamo napore gospodina Lalovca i cijele vlade, jer su prepoznali, krenuli u djelovanje. Sad se nadamo da će biti dovoljno čvrsti i da će izdržati sva lobiranja banaka, koja naravno će biti moćnija nego ikada do sada. Ivošević pritom dodaje da udruga Franak ne odustaje od svoje konačnog cilja konverzije kredita u kunske, pa tako... Ovo rješenje konverzije u euru smatramo kao jedan međukorak za konverziju kredita u kune. Kada je riječ o iznosima koje dužnici u švicarcima mogu očekivati primjenom vladine rješenje, Goran Aleksić, koji se godinama bori za prava dužnika, kaže... Pa ako to bude stvarno ono što se najavljuje, to će znači...